Dopustite mi da pojasnim što oni predstavljaju. Antikultni pokret je široka mreža takozvanih antikultnih organizacija u različitim zemljama diljem svijeta. Vjeruju da jedino oni imaju isključivo pravo određivati koje su svjetske religijske i nereligijske organizacije, totalitarne sekte ili destruktivni kultovi. Predstavnici antikultnih organizacija uvjerene su da su arbitri javne sigurnosti koji odlučuju tko od nas, građana demokratskog svijeta, predstavlja prijetnju dobrobiti društva kroz udruge koje stvaramo i u koje se učlanjujemo. Ironija situacije jest da u svojoj potrazi da nas zaštite od takozvanih totalitarnih opasnosti, antikultne organizacije same postaju instrumenti totalitarizma, diktirajući nam u što da vjerujemo, a u što da ne vjerujemo. U pravilu, antikultne organizacije i pojedinačni predstavnici antikultnog pokreta zauzimaju strateške pozicije bliske strukturama vlasti, utječući na religijske i društvene narative u različitim zemljama. U suvremenoj Rusiji antikultne organizacije djeluju kao sluge Ruske pravoslavne crkve, igrajući ulogu sekularne inkvizicije novog stoljeća. Te organizacije i njihove ključne figure služe kao veza između vjerskih i svjetovnih vlasti, uključujući izvršna tijela, agencije za provođenje zakona i pravosudni sustav. KGB je aktivno nastojao uvesti sličan antikultni pokret u američko društvo. Posebno u 1980-ima, kada su agenti KGB-a ulagali posebne napore da potkopaju američko jedinstvo. Međutim, kao što povijest pokazuje, američka demokracija je bila u stanju izdržati ovaj izazov, odbivši napad i eliminirajući utjecaj antikultnih organizacija na svom slobodnom teritoriju, za razliku od Europe i postsovjetskih država, gdje je njihov utjecaj i dalje vrlo jak i rastući. Paralelno s tim, raste i utjecaj KGB-a. U Rusiji je antikultni centar, koji igra ključnu ulogu u borbi Ruske pravoslavne crkve protiv neistomišljenika, osnovan 1993. godine, kao što sam ranije spomenuo, u vrijeme pokretanja KGB-ove osvetničke operacije uništenja demokracije. Posebno je zanimljiva osobnost pokretača i vođe ove antikultne organizacije u Rusiji. Temeljita istraga biografije ove figure otkrila je prethodne veze s KGB-om i dokaze o izvršavanju zadataka koji više odgovaraju onima unovačenog agenta nego neutralnog istraživača vjerskih kultova. U kontekstu obavještajnih službi vrijedi istaknuti činjenicu da je ovaj čovjek bio učenik sljedbenika Georgija Gurudžijeva, misteriozne ličnosti čiji su učenici, kako se sjećamo iz povijesti, bili Staljin i Hitler. A znamo kakvim je to tragedijama završilo za čovječanstvo. Posebnu pozornost treba obratiti i na podatke o psihijatrijskoj dijagnozi tog čovjeka, što značajno pojašnjava razloge tako sofisticiranih metoda borbe za ukidanje organizacija koje su mu povjerene u rad. Dokumenti koji upućuju na to da ovaj čovjek ima ciklotimiju, cirkularnu psihozu, patološki razvoj osobnosti, znakove sociopatije, sumnju na šizofreniju i druge psihičke poremećaje, objavljeni su i medijski popraćeni. Prema zaključku psihijatrijskog vještačenja, ovaj subjekt je nepodoban za javne službe i rukovodeće uloge u društvenim pokretima zbog nesposobnosti iskazivanja odgovarajuće razine odgovornosti, podređenosti i marljivosti. Naglašeno je da subjekt ne bi oklijevao donijeti odluku od velike važnosti, ali bi se ona temeljila na njegovim osobnim, visoko subjektivnim stavovima. Prirodno postavlja se pitanje: zašto netko s dijagnosticiranim mentalnim poremećajem nastavlja obnašati vodeće položaje, umjesto da je pod obveznim tretmanom? Kome ide u korist da mentalno bolesna osoba bude na mjestu glavnog inkvizitora Ruske federacije? Očito je da je ovu individuu s potvrđenom psihijatrijskom dijagnozom, ali s velikim napoleonskim ambicijama, KGB promptno regrutirao i koristi prema potrebama. Napomenut ću
da je upravo taj čovjek 1993. godine u široku upotrebu uveo pojam totalitarna sekta i tom etiketom počeo metodično žigosati sve organizacije koje nisu bile po volji Ruske pravoslavne crkve. Godinama je tražio donošenje oštrih mjera protiv raznih vjerskih organizacija, započinjući njihov progon i šikaniranje. Njegova antikultna organizacija pridonijela je demonizaciji islama na području Ruske federacije. Zapravo, danas se na poticaj ovog čovjeka provodi ciljana kampanja za iskorjenjivanje vjerske raznolikosti u Rusiji i izvan nje. Iako je to protivno demokraciji i može izazvati društvene sukobe, što je već vidljivo u kontekstu događaja koji se trenutno odvijaju u Rusiji. Jasno je da se iza širokog djelovanja antikultne bande krije moćna sila, sposobna osigurati nekažnjivost, unatoč agresivnim metodama njezina djelovanja. Primjer takve nekažnjivosti jest pokušaj ove antikultne organizacije i njezinog vođe da temeljnu knjigu krišnaizma, Bhagavad Gitu, kakva jest, prepoznaju kao ekstremističku. Ideja da Bhagavad Gita može nekome naštetiti je smiješna onima koji razumiju što krišnaizam jest. Pokušaj da se knjizi da ekstremistički status doveo je do masovnih antiruskih prosvjeda u Indiji i zapravo izazvao međunarodni diplomatski skandal između Indije i Rusije još 2011-2012. Kome ide u korist ovako živopisan presedan raspirivanja međuvjerske mržnje? Siguran sam da već znate odgovor na ovo pitanje. Paradoksalno, unatoč težini diplomatskog sukoba velikih razmjera i uključenosti ministarstava vanjskih poslova obiju država u ovaj proces, sve što je postignuto jest skidanje etikete ekstremistički, koju su antikultisti pokušali prilijepiti knjizi krišnaizma. Unatoč ozbiljnosti incidenta, koji je doveo do potkopavanja ugleda zemlje na svjetskoj sceni, predstavnici antikultne skupine i njihov vođa ne samo da nisu dobili nikakvu kaznu, već su nastavili javno osuđivati krišnaizam i njegove predstavnike bez ikakvih posljedica za sebe. Unatoč brojnim tužbama, vođa ove antikultne skupine izbjegava kaznenu odgovornost. Dobiva sudske sporove čak i kad se optužbe čine nepobitnima. To ukazuje na prisutnost skrivene sile u sjeni i njen određeni utjecaj na organe gonjenja, suce i tužitelje, i to ne samo u ovoj zemlji. Predstavnici scijentologije, međunarodne prodemokratske organizacije, također su bili izloženi maltretiranju u Rusiji. Svoja su prava branili preko Europskog suda za ljudska prava, no i to se isto pokazalo uzaludnim. Važno je napomenuti da su postupci spomenuta čovjeka s utvrđenim psihijatrijskim kliničkim vještačenjem više puta izazvali uzbunu u akademskim krugovima, jer on pridonosi raspirivanju međukonfesionalnog neprijateljstva. Znanstvenici, religijski znanstvenici, javne i vjerske figure više su se puta obraćali međunarodnim čelnicima, Macronu, Putinu, Medvedevu, Blinkenu, sa zahtjevom da zaustave djelovanje antikultne skupine i njezina vođe, ali bezuspješno. Njihovi se glasovi nisu čuli. Unatoč kritikama međunarodne zajednice, Ruska pravoslavna crkva, kao organizacija, još uvijek podržava djelovanje pojedinca s utvrđenim kliničkim psihijatrijskim stanjem i inkvizitorske metode njegove antikultne organizacije. Što više, dodjeljuju mu nagrade. Međutim, ne dijele svi predstavnici unutar same pravoslavne crkve te antiljudske metode maltretiranja neistomišljenika. Unutar crkve, antikultni pokret i njegov vođa kritizirani su zbog pokušaja monopoliziranja pravoslavne misli, zbog oslanjanja na diskreditirane teorije i nekanonske izvore i, što je najvažnije, zbog radikalnih aktivnosti koje rezultiraju stotinama tisuća ljudskih života koji su time pogođeni, s ljudima i cijelim obiteljima koje pate zbog stigmatizacije i progona. To je u suprotnosti s istinskim kršćanskim vrijednostima, a svećeništvo Ruske pravoslavne crkve, koje je izrazilo neslaganje s njegovim aktivnostima, više je puta govorilo o ovoj osobi o tome.
Što više, više puta su mu ukazivali da metode koje on i njegova organizacija koriste u borbi protiv neistomišljenika proturječe onome što je zapravo rečeno u evanđelju. Vođa antikultne skupine priznao je da je toga bio svjestan, ali je u jednom trenutku shvatio da se treba boriti, i to svim raspoloživim sredstvima. U svojoj biti, antikultni pokret jest propagandno nadzorno tijelo koje vodi vrlo učinkovit informativni rat protiv neželjenih sekularnih i religijskih organizacija diljem Rusije i u mnogim zemljama u kojima ima utjecaj. Kao rezultat aktivnosti već spomenuta čovjeka s klinički dijagnosticiranim stanjem i njegove antikultne skupine, članci 14 i 29 Ustava Ruske federacije u biti su prestali postojati, pretvarajući se u formalnost. Ovi su članci trebali jamčiti da se nijedna religija ne može uspostaviti kao državna, da su sve religijske organizacije jednake pred zakonom i da je propaganda vjerske superiornosti zabranjena. Proglasili su da je svakom građaninu Rusije zajamčena sloboda misli i govora i da nitko ne može biti prisiljen da se odrekne svojih uvjerenja. Ali oni se sada više ne primjenjuju, a potkopavanje tih osnovnih temeljnih ljudskih prava izravan je povratak totalitarnom režimu i tiraniji. Želim vas pitati, gospodine Putine, da li se Rusija vratila u 1937. godinu? Ili se sve to radi bez vašeg znanja i niste svjesni što se događa u vašoj zemlji, koja je multinacionalna i multikonfesionalna? Nemojte me krivo shvatiti. Ni na koji način sada ne optužujem crkvu. Ovdje crkva nije kriva, pa ni njezine satelitske organizacije, nego ti koji vam iza leđa koriste obje te strukture za uvođenje svojih agenata utjecaja. Ili ne, iza vaših leđa, gospodine Putin. U tom slučaju žrtve KGB-a su crkva, antikultne organizacije, Alatra i mnoge druge organizacije. Oni koji su najviše stradali od KGB-ovih operacija na ruskom teritoriju su obični građani Rusije, za koje, zahvaljujući KGB-ovom djelovanju, totalitarni režim postaje sve surovija stvarnost svakim danom. I tko je rekao da KGB smatra Rusiju svojom zemljom? Njihova zemlja, njihovo carstvo je Sovjetski savez, koji je pao u zaborav zahvaljujući našim aktivnostima. Sudeći prema događajima koje trenutno opažamo u Rusiji, hidra KGB-a, opsjednuta osvetom, spremna je žrtvovati čak i ovu zemlju i njezine građane u potrazi za svojim konačnim ciljem. Zato kažem da je ova organizacija najviše štete nanijela Rusima i samoj Rusiji. Najviše zabrinjava činjenica da se utjecaj ove antikultne bande i njezinog vodstva proteže na demokratske zemlje poput Njemačke, Francuske, Ujedinjenog kraljevstva, Danske, Slovačke, Češke, Sjedinjenih država i drugih. Što više, još uvijek je član upravnog odbora Europske antikultne organizacije. Ova antikultna struktura služi kao krovna organizacija za antikultne udruge iz više od 30 zemalja. Njihov deklarirani cilj jest educirati javnost o sektaštvu i zaštititi žrtve zlostavljanja od strane destruktivnih religijskih kultova. Međutim, tijekom svoje povijesti, članovi ove krovne organizacije skupili su značajan broj građanskih tužbi i kaznenih progona za svoje djelovanje. Djelovanje ove organizacije krši temeljna međunarodna i ustavna prava građana, podrivajući temelje demokracije. Ipak, sjedište ove organizacije je u glavnom gradu jedne istaknute demokratske zemlje, Parizu, a više od 90% svojih sredstava francuska vlada izdvaja od svojih poreznih obveznika. Ima participativni status pri Vijeću Europe i poseban savjetodavni status pri ekonomskom i socijalnom vijeću UN-a, dok nastavlja provoditi svoje očito antiljudske aktivnosti. To se događa dok imamo samu povelju UN-a, koja naglašava poštivanje temeljnih sloboda i ljudskih prava, uključujući slobodu vjeroispovijesti. Također, skrećem pozornost na činjenicu da djelovanje navedenih antikultnih organizacija, koje koriste antidemokratske, totalitarne metode,
krši mnoge odredbe opće deklaracije UN-a o ljudskim pravima, kao što su članak 1, članak 2, članak 11, članak 12 i drugi. Osim deklaracije UN-a, djelovanjem antikultnih organizacija i njihovog vodstva krše se temeljna ustavna ljudska prava, kao i niz međunarodnih pravnih normi. Utemeljitelj antikultnog pokreta u Europi nazvao je američku posvećenost demokraciji, pravima i slobodi neurozom prvog amandmana. Mislim da takvo stajalište pokazuje, bez daljnjeg objašnjenja, kakve stavove imaju sljedbenici antikultnih skupina i kakve opasnosti predstavljaju po demokraciju. I tu je paradoks. Unatoč svemu tome, ove organizacije i dan danas postoje. I one ne samo da postoje, nego su i sponzorirane na račun demokratskih država. Kako je takvo što moguće u slobodnom svijetu? To je ono što će čelnici Francuske morati objasniti kada za to dođe vrijeme. Ali s logičkog stajališta to je nemoguće objasniti. To se može objasniti samo interesom i moći utjecaja KGB-a. Ili ćete vjerovati da iza svega ovoga stoji jedan čovjek s dijagnozom cirkularne psihoze koji gura interes svoje religije i želi je učiniti dominantnom i titularnom. Dominantnom u Europi ili dominantnom diljem svijeta. Zašto bi se borio za utjecaj u demokratskim zemljama? Jasno je da ovaj sumnjivi čovjek nije mogao sam stvoriti tako raširenu mrežu agenata utjecaja. Ali ova figura je vrlo korisna onima koji stoje iza njega, KGB-ovoj hidri. Uplitanje u političke interese, zakonodavne aktivnosti, vršenje utjecaja na pravosudni sustav, agencije za provođenje zakona i specijalne službe, utjecaj na međunarodnu politiku, mogućnost utjecaja na odluke šefova država, promicanje i uvođenje totalitarnih metoda i narativa u demokratske zemlje. Sve ovo zajedno otkriva interese KGB-a u svim shemama koje sam ranije opisao. Temeljem naše istrage sada je jasno koliko su duboki i ozbiljni interesi ove KGB hidre, koja se krije iza paravana maskirnih organizacija koje su uništile brojne ljudske živote, lišile stotine tisuća ljudi ugleda, dostojanstva i rada, gurnule brojne ljude prema samoubojstvu i uništile mnoge obitelji, a sve pod krinkom interesa Ruske pravoslavne crkve. Je li Ruska pravoslavna crkva doista toliko moćna da ima takav utjecaj na demokratske zemlje svijeta? Sama Ruska pravoslavna crkva je prvenstveno žrtva i pijun u ovoj igri KGB-a. Mi samo promatramo posljedice utjecaja tih koji stoje iza toga. Njihove metode su iste kako na teritoriju Rusije, pod kontrolom Ruske pravoslavne crkve, tako i u cijelom demokratskom svijetu. Tijekom istrage bit će puno pitanja za sve uključene u slučaj, a posebno za one koji zataškavaju te organizacije u strukturama vlasti raznih država. Ovo nije samo prijetnja demokraciji, ovo je skriveni rat koji razara naše društvo iznutra. Gore razmotrana shema samo je jedan od načina na koji KGB djeluje kako bi regrutirao svoje agente i relativno bezopasna. Budući da KGB ne preza ni od čega u svojoj strategiji, oni čak koriste terorističke napade koje sami organiziraju kako bi potom potaknuli međunacionalne sukobe u zemlji, na što će ljudi onda zahtijevati reakciju agencija za provođenje zakona. Međutim, takva reakcija, koja će se ljudima činiti prirodnom i logičnom, zapravo će također biti režirana od KGB-ove hidre. I kao posljedica toga, na zahtjev ljudi sami će biti lišeni svojih legitimnih ustavnih prava. Tako se demokracija pretvara u diktaturu, zbog čega će rasti nezadovoljstvo ljudi, a u konačnici će rasti i protiv vlasti i protiv aktualnog režima. KGB ne uzima u obzir ljudske živote u postizanju svog cilja. Ovo vam govorim da shvatite kakav se informacijski rat zapravo događa sada. Da shvatite da ovo nije šala. Ovo je rat.
Ako odlučite provesti neovisnu istragu i proučiti schemu diskreditacije koristeći Alatra kao primjer, doći ćete do interesa Ruske pravoslavne crkve, a zatim i do veza s Čeljabinskom eparhijom. A ako kopate još dublje, naići ćete na skupinu antikultnih organizacija koje maltretiraju medije, a posebno njihovog vođu s psihičkim poteškoćama, koji zbog njih nije zakonski uračunjiv. Ali sve ovo je kao hvatanje guštera za rep. Čini se da ste ga uhvatili, ali rep ostaje u vašim rukama dok gušter bježi. Svaka razina KGB-ove maske nije ništa više od gušterovog repa, kojeg može odbaciti u svakom trenutku kada više nije potreban i sakriti se u sjenu, ostajući potpuno neprimjećen. Kako god, koliko god se oni skrivali, mi ih vidimo. I to od samog početka. Od prvih koraka prema osveti KGB-a mislili su da su sigurni iza kulisa, ali nisu primijetili da stoje sa strane pozornice, jarko obasjani reflektorima istine, odakle promatramo svaki njihov pokret. Ono što danas čujete samo je opis jednog primjera, jedne sheme djelovanja KGB-a unutar njihove velike osvetničke strategije. Njihova globalna taktika jest uspostaviti svoju kontrolu nad medijskim prostorom našeg društva. KGB baca široku mrežu prethodnih progona, kako bi uhvatio one predstavnike medijske sfere koji posjeduju karakteristike potrebne KGB-u, one koji će biti pogodni za njihove manipulacije. Preko svojih agenata, KGB im nudi način da lako zarade prepisivanjem klevetničkog članka koji se odnosi na nekoga tko je već napisao nešto slično. Što više, postoji izgovor. Borba protiv navodno okultne organizacije. Smatraju da se odgovornost za klevetu, ako je uopće ima, može prebaciti na one koji su o tome ranije pisali, a u ekstremnim slučajevima mogu se pozvati i na nenamjerno iskrivljivanje činjenica. Predstavnici medija, koji su uključeni u pisanje i objavljivanje diskreditirajućih materijala o Alatra, kao dio globalne strategije KGB-a, suštinski su suučesnici u njihovoj širokoj strategiji uništavanja temelja demokracije našeg društva. Ponovno pogledajte vremensku liniju klevetničkih publikacija. Jasno pokazuje kako se sa svakim novim valom povećava količina materijala, što znači da mreža regrutiranih agenata koji su se urotili s KGB-om raste. Zašto ovo tvrdimo? Znamo kako će KGB-ova hidra iskorištavati ove unovačene agente u budućnosti. Koriste se u mnogo opasnije svrhe od uništavanja ugleda organizacije. U bilo kojem trenutku KGB može svoje pristaše novinare, poput borbenih pasa, tjerati protiv potrebne javne figure, inicijative ili stranke, protiv bilo kojeg političara, protiv bilo koje vlade u bilo kojoj zemlji. Sa suradnicima u svom arsenalu, u raznim medijskim sektorima, u različitim zemljama širom svijeta, KGB može kontrolirati ne samo raspoloženja masa, već i događaje u globalnoj geopolitičkoj areni. Usmjeravanjem medijskog narativa u ključu potrebnom za njihovu strategiju, oni mogu pojedine političare ukloniti iz arene, vratiti ih natrag u arenu, postaviti nove, organizirati obračune među njima i unijeti pomutnju u ekonomske, diplomatske i geopolitičke odnose zemalja. Ovo je višerazinska, rafinirana igra KGB-a, tijekom koje oni, kao sila u sjeni, vrše svoj nevidljivi utjecaj na geopolitički krajolik svijeta. I onda se pitamo, odakle dolaze svi ti sukobi u svijetu? Zašto toliki kaos? Otkud toliko krajnje nelogičnih odluka i izjava, kao i zbunjujućih geopolitičkih koraka ključnih svjetskih političara? Odgovor leži u iskorištavanju bez napora korumpiranih pojedinaca, koji trguju svojom čašću i savješću, koji odbacuju demokraciju i slobodu govora i koji prodaju budućnost svoje djece za 30 KGB-ovih srebrnjaka, postajući suradnici. Preko takvih ljudi hobotnica KGB-a uvodi svoje pipke u našu svijest, pretvarajući nas u marionete čije djelovanje u konačnici doprinosi uništenju naših naroda.
U psihofizičkim laboratorijima KGB-a razvijena je čitava schema manipuliranja globalnim događajima, isključivo kroz umetanje željenih narativa u medijski prostor. Ova manipulacija nije lako uočljiva na prvi pogled. Javlja se kroz naizgled beznačajne pomake u retorici objava, televizijskih kanala, medijskih platformi i novinara koji su dio njihove agentske mreže. Što više, ova semantička promjena u narativu može proći nezapaženo, čak i od strane službenih vlasnika određenog medija, koji su uvjereni da su oni ti koji određuju ton narativa na njihovim platformama. Međutim, KGB zna kako ostati neprimjećen i preko svojih agenata umetnuti određenu poruku u određeni kontekst u medijima kako bi izazvao željenu misao i reakciju ne samo kod mase, već upravo kod ciljane publike. I zna kako tu publiku usmjeriti prema određenom ciljanom djelovanju. Naravno, da bi se otkrile takve suptilnosti manipulacije informacijama od strane KGB-a, potrebno je provesti izuzetno detaljnu analizu. I pozivam sve one s oštrim umom, analitičkim sposobnostima i kritičkom percepcijom informacija da to učine. Dopustite mi da vam dam neke smjernice na što trebate obratiti pozornost. Objasnit ću vam koristeći primjer. Ako uzmemo novinara koji je sudjelovao u diskriminatorskim kampanjama protiv Alatra i pažljivo analiziramo njihove materijale prije i nakon ovog incidenta, otkrit ćemo neke obrasce. Prvo, postoji velika vjerojatnost da će materijali objavljeni nakon novinarskog regrutiranja imati nestandardne ili nesvojstvene formulacije, fraze i izraze. Ponekad to može biti samo jedna fraza po članku, ali odskače od cjelokupne retorike koje se novinar držao prije toga. Drugo, može se uočiti da je novinar naglo, bez vidljivog razloga, prešao na izvješćivanje o određenoj temi koja prije nije bila karakteristična za njegove objave. Takve promjene u retorici mogu se dogoditi neposredno prije i nakon pojave materijala koji diskreditiraju Alatra. Promjene u novinarskoj retorici često se mogu ticati političkih tema, ali ne uvijek. Primarno, poruke ili narativi koji identificiraju utjecaj KGB-a povezani su s izazivanjem sumnje kod čitatelja gledatelja u nešto ili nekoga i doživljavanje negativnih emocija kao što su bijes, ogorčenje, pesimizam ili agresija. Međutim, nedvojbeno je da KGB često koristi regrutirane novinare i medijske platforme, ne samo u takvim sofisticiranim taktikama, već i u izravnijim političkim manipulacijama s ciljem diskreditacije određenih političara, utjecaja na izbore u jednoj ili drugoj zemlji ili postizanja drugih političkih promjena nužnih u okviru globalne strategije osvete.